Anja Zag Golob. James Bond jest i nije bio u pravu. Sutra uvijek postoji, nikada ne umire. James Bond je bio u pravu. Probudiš se, morala si zaspati. Ne znaš kada, kako, znaš da u suzama, jer te oči peku i natečene su. Sutra uvijek postoji, nikada ne umire. Danas je prvi dan ostatka tvog života. I neki konopac, čvrsto upreden, vjerovao si, popustio je. Istina, konopac se može ponovno svezati i ponovno će izdržati, ali što je puklo, puklo je zauvijek. I šav je šav, upravo zato da se može osjetiti što drži, da podsjeti na pukotinu. James Bond nije bio u pravu. Trčao je u špičokama brzo kao vjetar, prijeteći koltom u ruci, preko krovova, po dizalicama, pilotirao ukradenim zrakoplovima, helikopterima, skakao padobranom, ponekad i bez padobrana, jurio u malim automobilima brzim kao strijela, igrao je poker, pijuckao votku martini, shaken not stirred, i gledao u oči sise i međunožja tisućama prekrasnih ljepotica, koje su više prije nego kasnije padale, sve po redu, umjesto da bi sjedio doma i pleo makrame od svih konopa koji su pukli. Odabrao je M i služenje kraljici, domovini, dok sam već od 1962. godine traži izabranicu srca svoga, uništavajući kjuove, izume, olovke i satove koji pucaju ili oživljavaju, umjesto da doma namače noge u slane kupke i založi svu svoju savršenu ljudskost za to da ponovno upliče što je puklo, prekinulo se, popustilo, u čvrste konope bez čvorova, bez šava, bez ureza. James, savršeni Bond, nije bio u pravu kada je spašavao svijet umjesto da spašava čovjeka, čovjeka za čovjekom, i poveže iznova jednog uz drugog, jednog s drugim. Njemu bi to jedinom uspjelo, besmrtnom, vječnom, pravednosti predanom, robu ljubavi. Gdje si, Bonde, Jamese Bonde, kraljica nije jedina koja te treba. Report for duty number 7.